Kad igraš s drugima na mreži PS5, u podržanim igrama možeš podijeliti zabavu s prijateljima koji su na konzoli PS4. Igranje s onima koji su na konzoli PS4 je lako. Ako želiš pozvati prijatelja u svoju grupu, odaberi njegovo ime te željenu igru ili aktivnost za više igrača na mreži. Tvoj PS5 ćemo poslati pozivnicu gdje god se nalazio. Ako je na konzoli PS4, pozivnicu će dobiti tamo. A ako ima PlayStation aplikaciju na mobitelu, pozivnica će doći i na njega. Vrijedi i obrnuto. Ako te prijatelj pozove sa svoje konzole PS4, dobit ćeš pozivnicu na PS5 i u PlayStation aplikaciji. Kad dobiješ pozivnicu na PS5, pritisni gumb PS i izravno uđi u igru za više igrača na mreži. Pozivnice nisu jedini način za igru s prijateljima koji su na konzoli PS4. Možeš se priključiti i igrama za više igrača na mreži koje već traju, s bilo kojeg mjesta na konzoli vezanog uz grupe za igre. Na primjer, pronađi grupe za igru u koje možeš ući u središtu igara ili u kontrolnom centru. Kad pronađeš aktivnost u kojoj ima slobodnih mjesta, možeš se odmah pridružiti. Nije bitno tko je na PS4, a tko na PS5. Važno je da igrate skupa i da dijelite zabavu.